Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić učestvovao je danas na Svetskom ekonomskom forumu u Davosu na panelu Sloboda medija u krizi sa urednikom Washington Posta, predsjednikom Reutersa i generalnim sekretarom Amnesty Internationala. To je pratio naš reporter Hrvoje Krešić. Hrvoje, šta je predsjednik Srbije rekao kada je reč o slobodi medija, što je ujedno bila i tema ovog panela? Da, pa Aleksandar Vučić je nastupio dosta skrušeno, usudio bih se reći. Dakle, nastupio je kao da točno zna što međunarodna zajednica želi u ovom trenutku od njega čuti, a to je dakle da Srbija nema u potpunosti baš idealnu situaciju, ali da je on toga jako svjestan te da radi sve što može da se takva situacija što je moguće bolje poboljša. Spomenuo je i jučerašnji sastanak sa Reporterima bez granica, rekao je da je uvažio njihove sugestije, pozvao ih da dođu u Srbiju i da pomognu Srbiji i srbijanskim medijima da se naprosto situacija promijeni na bolje. Međutim, pitao sam ga potom kako to da, pogotovo s obzirom na činjenicu da su Reporteri bez granica naglasili kako je verbalna agresija na neki način najveći problem kojeg mediji u Srbiji imaju kada je riječ o odnosu sa politikom i onima u poziciji političke moći, kako to da je godinama, odnosno mjesecima, jako dugo u svakom slučaju, N1 televiziju uporno nazivao američkom i zašto je to radio? Moje pitanje je za predsjednika Vučića. Rekli ste da ste juče imali sastanak sa Reporterima bez granica. Ako sam dobro razumeo, vi me ispravite. Rekli su da je najveći problem u Srbiji verbalna agresija onih koji su u poziciji vlasti i moći prema novinarima. E sad, imajući to u vidu, moja televizija za koju ja radim još uvek je dosta kritična prema vlastima u Srbiji. Dugo vremena, kada god bi neki moj kolega došao na vašu konferenciju za medije, vi biste istakli i naglasili da pitanje dolazi od nekog sa američke N1 televizije. Zašto biste to radili u zemlji koja je bombardovana od strane NATO-a i da stalno to ponavljate, a znamo da ako nekog povežete sa Amerikom, da to nije kompliment? Hvala što ste to rekli, jer ne radi se samo o činjenici da ja sad bežim od tih pitanja i od takvih pitanja. Vidim da je izazvala veliko interesovanje ne samo u mojoj zemlji, već i u celom regionu. To nešto pokazuje. Pre svega, dragi Hrvoje, ne biste mogli ništa loše da nađete da sam rekao o vašoj stanici za koju radite, i dobro je da ste čuli da oni kritikuju našu vladu non stop, bez da trpe bilo kakve teškoće zbog toga i probleme, i na to sam ponosan. Sa druge strane, da, rekao sam da do pre 6 ili 7 meseci jedan od vaših novinara me je zamolio da to više ne radim, a posle toga ja više to više, dakle nisam ponavljao. Ja sam im rekao, zašto vam to smeta? Zar sam govorio nešto što nije istina ili što vas vređa? Oni su rekli da. Nismo se dobro osjećali kada ste rekli da mi dolazimo sa američke televizije. Onda sam ja rekao, u redu, ja više to neću pominjati. I to se više nije nikada desilo. Ja sam jedini, samo da znate, jer nije baš sve crno i belo, ja uvek prihvatam i primam sve novinare u mojoj zemlji, sve. I ja sam jedini koji to radi. Jer recimo ako pošaljete nekog novinara sedištu opozicije, oni im ne dozvole da uđu u njihove prostorije. Ja ih primam sve i odgovaram svima. Na svako pitanje dajem odgovor. I ja mislim, da se pristojno izrazim, ako to nije uvek bio slučaj, ja mislim da jeste, uvek sam spreman da se izvinim i da se promenim. Hrvoje Krešić je u Davosu. Hrvoje, da kažemo i ko su bili ostali govornici, šta je zaključak ovog panela? Da, bio je to zapravo prilično visokoprofilni panel, sudeći po sudionicima. Moderator je bio glavni urednik Reutersa, jedan od govornika je bio glavni urednik Washington Posta, Marty Baron, bio je tu i prvi čovjek Amnesty Internationala, tako da zaista je to respektabilno društvo za raspravu o ovoj temi. Međutim, nisam siguran je li se nešto konkretno pomaklo s mrtve točke. Naravno, tema broj 1 je bila sudbina saudijskog novinara, saudijsko-američkog novinara Khashoggija, i način na koji je on završio je naprosto zazvonilo zvono za uzbunu diljem svijeta, ali novinari i dalje ostaju napadnuti, novinari i dalje ostaju izloženi različitim udarcima sa vrlo malo do nimalo zaštite. Netko je čak spomenuo podatak da je u posljednjih 5 ili 10 godina u svijetu ukupno ubijeno više od 300 novinara, a da nikada nitko za to direktno nije odgovarao. Hrvoje Krešić javio se iz Davasa. Prethodnog vikenda u Beogradu je održan 7. protest građana, jedan od 5 miliona. Protesti se i dalje organizuju kao građanski, bez isticanja stranačkih obeležja. Iako svakom okupljenju prisustuju predstavnici opozicijonih stranaka i pokreta, do sada se nisu obraćali okupljenima. Proteste u Beogradu i drugim gradovima Srbije podržali su i profesori Filozofskog fakulteta i Fakulteta političkih nauka. Ipak, osim kritike vlasti, sa protesta su se čule i poruke strankama opozicije da predstave jasan plan zdrave države uprave. O zahtevima građana, opoziciji, mogućim vanrednim izborima u nastavku emisije govori Nebojša Zelenović, gradonačelnik Šapca, jedan od lidera Saveza za Srbiju. Dobar dan. Dobar dan. Što ste tu. Pre svega, kako reagujete upravo na ono što smo mogli da čujemo sa posljednjeg protesta? Dakle, te poruke koje stižu od organizatora, dakle od onih koji se obraćaju da opozicija treba da i predstavi plan kako bi, da parafraziram, zaslužila podršku bar onih koji su u ovom trenutku na ulicama gradova u Srbiji. Odmah na početku bih rekao da su sve one poruke koje su upućene opoziciji u Srbiji potpuno legitimne i potpuno na mestu, i ja potpuno razumem sve što su rekli gospodin Trifunović i naročito Nikola Kojo, čiji govor mislim da je bio fantastičan. Mislim da je onako ozbiljno podigao energiju pred samu protestnu šetnju, jer je on vrlo jasno sublimirao sve ono što su zapravo teme ovih naših protestnih šetnji unazad, evo već 7, ovo je i 8 nedelja. Dakle, opozicija je dobila domaći zadatak na ovim protestima i potpuno smo razumeli sve što treba da uradi. Jel prionula da ga uradi? Nego šta? Dakle, Savez za Srbiju, čiji sam jedan od osnivača, je danas uputio pismo ostalim opozicionim strankama, onima koji se tako smatraju, a koji su već potpisali zajedničke uslove za poštene i slobodne izbore, da u petak imamo jedan radni sastanak na kome ćemo da otvorimo ovu temu, da kažem, jednog postizanja političkog dogovora ili sporazuma o to jednom, da kažem, obličju, političkom obličju onoga što se danas dešava na ulicama Beograda. Evo vidimo i širi se i na ulice drugih gradova po Srbiji. Tako da, potpuno smo razumeli poruku, bavimo se sada time i očekujemo u sljedećim danima da izađemo sa jednom dobrom ponudom pred građane. Naravno da čujemo sve što oni imaju da kažu na to i da budemo potpuno otvoreni i puni razumijevanja za sve ono što je danas negde su najvažnije teme u društvu. Reklo bi se da nije možda problem toliko da predstavnici opozicije razumiju šta građani imaju da im poruče, koliko je možda problem da se jedni sa drugima usaglase i slože oko toga kako će izgledati platforma. Dragan Đilas je rekao ono što je na jednom od protesta i Branislav Trifunović poručio, citiraću: hoćemo da nam napišete kako ćemo da vas kontrolišemo, kako ćemo da vas menimo ako ne budete valjali, da nam napišete, izložite, zatim i potpišete imenom i prezimenom. Nešto slično vrlo brzo iza toga je Dragan Đilas i podržao. Šta je, međutim, da neki sljedeći korak i kako konkretno može da izgleda odgovor na ovakav zahtev? Dakle, Dragan Đilas je to juče i najavio negde u svom tekstu. Vrlo jasno je rekao da ono što mi želimo to je jedan dogovor svih učesnika u društvu danas koji imaju toliko, da kažem, preko potrebnu težnju da žive normalno. Nama je danas toliko dramatično potrebna normalnost da treba da prevaziđemo sve razlike i da više nije ni bitno da li, dakle, tamo smo svi građani, bavili se politikom ili ne, bili profesori na univerzitetu, studenti, sindikati, udruženja, radnici, čak i poljoprivrednici, malinari, kogod. Dakle, mi moramo da postignemo jedan opšti dogovor oko toga da treba da imamo normalno društvo, da se do njega dolazi mirnim putem na poštenim izborima. To je ono što mislim da je negde suština tog nacrta koji treba da izađe kao plod rada svih koji razumeju trenutnu situaciju. Tu nema nikakvih razlika. Dakle, mi moramo da napravimo jedan sveobuhvatan tekst i kao što su rekli i Nikola Kojo i Bane Trifunović i svi ostali, treba da se potpišemo na to. Svi treba da se potpiše na to. Svi treba negde da zauzmemo stav da želimo normalnu Srbiju. I ono što danima poručuju sa protesta svi građani, to je jedna snažna, lična, puna energije poruka da je Vučić loš, da je pretvorio Srbiju u jednu kaljugu i da ljudi više ne pristaju da u tome žive. I zato mislim da će ovo ići jako brzo i da se sve dešava neverovatno brzo. Podsjetit ću vas pre možda 8 ili 9 nedelja razgovarajući sa ljudima koji su u politici, razmišljajući šta bi bili naši sljedeći koraci. Dakle, jako mali broj njih je verovao da može bilo šta da se desi i da može da se desi promjena prvenstveno. A evo sad, vidite, skoro nepuna 2 meseca mi imamo jedan, tako bih rekao, jedan kovitlac koji se dešava, dobre energije, hrabrih ljudi koji na ulici poručuju dobre i pametne stvari. To je veličanstveno. Ali da podsjetim i ja vas da to nije prvi put da imamo energiju koja kreće od građana manje ili više organizovano, a da zapravo do sada nismo imali za rezultat upravo tako nešto. Također, bilo je i stavova ljudi koji su upućeni, stručnjaka, da opozicija uglavnom svoju poziciju gradi na, odnosno platformu neku sa kojom izlazi pred građane, na kritici vlasti i da je potrebno ponuditi zapravo program delovanja, a ne program protivljenja onome što je sada na vlasti. Dakle, razlog zbog koga su nekakvi raniji protesti ili okupljanje građana propali su zato što oni nisu postigli jedno formalno političko obličje. To je ono što mi planiramo sada da uradimo zajedno sa svima. Željko Bodrožić je danas jako lepo govorio o tome, dakle on se osvrnuo na čitavu situaciju i rekao da bez obzira koliko god se neko trudio da ovu stvar ne prikaže političkom nego kao građanskom, u suštini ovo je politička tema par excellence i mi moramo da se ponašamo tako. To ne znači da neko želi da otme od nekog drugog nešto što je sad ovdje zajednička stvar, nego moramo da to uobličimo u jednu konzistentnu formu koju svako normalan, pristojan, ko želi da živi u pravednoj Srbiji razume. I to će se desiti. Zato verujem da ovo što sad imamo je krenulo tako dobro i potrudit ćemo se da to ne ispustimo, čak naprotiv. Treba da govorimo o tome šta zapravo želimo da uradimo. Ono što Savez za Srbiju nudi, što je negde deo naše političke platforme, je zapravo da na poštenim izborima napravimo jednu građansku listu, svenarodnu listu. To je dokument o izbornim uslovima. Ili ovaj plan u 30 tačaka? Ne, to je zapravo naše rješenje je zapravo jedna vlada stručnjaka sa ograničenim mandatom od godinu dana, koja treba da vrati i da normalizuje društvo, da zapravo vrati one institucije koje je sad ovaj politički tsunami Aleksandra Vučića porušio. Dakle, mi želimo jedno normalno društvo sa dobrim institucijama i da ta vlada zapravo pripremi društvo za jedne normalne, poštene izbore na kojima će onda sve političke organizacije, bilo da su one ekstremno levičarske ili konzervativne desnice, zapravo moći da slobodno kažu šta je njihov program, a onda na tim izborima da kažu građani šta je to što oni žele i da formiraju vladu koja treba u perspektivi da vodi Srbiju. Sad kad govorite o uobličavanju, kad govorite o usklađivanju i formiranju neke stabilne pozicije, koliko optimizma imate, upravo, kažete, poslati poziv svim opozicijonim faktorima? Da li vaš optimizam u pogledu postizanja tog dogovora i te platforme se odnosi pre svega na Savez za Srbiju ili se odnosi i na one koji nisu u Savezu za Srbiju, a jesu opozicija u Srbiji? Dakle, ja se puno godina bavim politikom i ljudi koji su sa mnom u Savezu za Srbiju također. Mislim da smo dovoljno iskusni da napravimo jednu tako široku i kvalitetnu platformu protiv koje neće imati niko ništa. Dakle, ne može niko da ima bilo šta protiv fer i poštenih izbora. Ne može niko da ima bilo šta protiv slobode medija. Niko ne može da ima ništa protiv toga da institucije budu čvrste, utemeljene i da štite ovo društvo. To su stvari protiv koje, verujem, niko ne može da ima bilo šta protiv. A onda da negde pođemo, da pokušamo da isposlujemo poštene izbore na kojima ćemo... Na koji način? Pa, dakle, ja slušam svih ovih dana šta govori Vučić i na kraju krajeva svake nedelje kad nešto izjavi, to dovede veći broj ljudi na sljedeće proteste. Činjenica da je on rekao da neće ispoštovati nijedan zahtev na protestu je zapravo najveći problem za njega. Na kraju krajeva mi smo rekli vrlo jednostavno, mi želimo poštene izbore. Želimo da se glasa pošteno, želimo da mediji budu slobodni, želimo ono što su već danas zagarantovano našim zakonima. Sad treba da nam kaže predsjednik da ne želi da poštuje zakone, da on ne želi da ima poštene izbore. I vidite kako to izgleda. Dakle, ja sam u tome, pa naravno da nisu i mi zato imamo dokaze. Ja sam o tim dokazima i o zapravo tome kako izgledaju neki izbori i kako se sprovodi politički kriminal u Srbiji govori u Strasburu. Kada sam bio, evo sad smo prikupili nove dokaze. Dakle, mi sad imamo dokaze o tome kako izgledaju lokalni izbori, na primjer, u Lučanima ili kako se nezakonito raspisuju izbori u nekim drugim lokalnim samoupravama. To su konkretni dokazi na koje sad treba da se izjasne sudove. Ali kad kažemo pošteni izbori, šta mi zapravo mislimo? Šta mislite to? Dakle, to je sloboda medija, dakle slobodni mediji, a to znači tela koja kontroliše elektronske medije moraju da rade po zakonu, moraju da primenjuju zakone. RTS kao javni servis treba bude javni, a ne privatni servis stranke na vlasti. RATEL kao telo koje kontroliše elektronske medije mora da radi svoj posao. Onda morate da imate institucionalnu infrastrukturu, a to znači da morate da imate institucije kao što je, na primjer, prva od tih i najvažnija Republička izborna komisija, u kojoj moraju da sede ljudi od integriteta, koja ima moć da kada izbori nisu dobri, kada se desi neki problem, da ih poništi, da ih ponovi. Dakle, da uradi sve ono što je inače u skladu sa zakonom. Pored toga, morate da obezbedite i pravosuđe koje treba da reaguje na povrede zakona i da ih sankcioniše. Imate primjer da evo sad kad smo kao Savez za Srbiju uložili Ustavnom sudu prigovor na raspisivanje izbora ove tri opštine koji je potpuno nezakonito raspisan, Ustavni sud ćuti na to. Dakle, vi morate da imate pravosuđe koje će da vam obezbedi fer i pošteni izbori. Na kraju treba vam jedno određeno vreme da bi se pripremili pošteni izbori. To je ono kako mi vidimo poštene izbore. I sad, na Aleksandru Vučiću kao vladaru ili kralju, kako je rekao Nikola, koja je svega što mu padne na pamet, vi sad imate situaciju, on kaže ne, ja to neću i neću ništa od onoga što vi predlažete, tako da ako neće fer i pošteni izbor imaće ulicu. I mislim, a odgovornost je na njemu. Šta se sada dešava sa stavom po pitanju izlaska pre svega Saveza za Srbiju, a onda možda i te neke šire platforme koja će uslediti posle tog sastanka u petak na izbore koji se potencijalno najavljuju za ovo proleće. Dakle, već kraj marta, što je jako blizu, ili sredina aprila. Ja verujem da će ta stvar također biti u ovom proglasu. Mi moramo svi da se obavežemo da nećemo da učestvujemo u ovom ludilu koje proizvodi predsjednik i stranka na vlasti. Dakle, da se obavežemo da nećemo učestvovati na jednim izborima koji nisu pošteni. I da zauzmemo taj jedinstven stav kojim ćemo reći mi želimo da učestvujemo na onim izborima po pravilima koji su važili do 2012. godine, kada su zaista izbori bili pošteni, kada je zaista svako imao priliku da kaže ono što misle. Mi od 2012. godine do danas, evo to je 6,5 godina, mi nemamo poštene izbore. A ima li opozicija, generalno čuli smo jutro, evo sad ste i vi pomenuli gospodina Bodrožića koji je rekao da i bojkot podrazumeva izuzetno ozbiljnu organizaciju i logistiku, upravo kako ne bi bilo, kako bih rekao, polovičnih odluka i polovičnog učinka po tom pitanju. Do koje mere se ozbiljno upravo razmišlja i pristupa mogućem bojkotu? Pa evo, to je ono što radimo sad. Dakle, taj dokument koji treba da napravimo svi zajedno će sadržati tu jednu odrednicu koja kaže učestvujemo na poštenim izborima, ne učestvujemo na svemu ovome što nam danas servira Aleksandar Vučić i nećemo nikad učestvovati na tako nečemu. Svi treba se potpišu na to. Svi treba da garantuju svojim imenom i prezimenom da će tako biti. I onda političke organizacije, stranke i svi koji su tu uključeni, kako rekao, svojim punim imenom i prezimenom, svojim punim kapacitetom stavio da brane to. Dakle, vidite, demokratija se početkom 30. godina prošlog veka, dakle, ljudi su branili osnivajući nekakve narodne frontove i u Španiji i u Francuskoj. Dakle, mi treba da izađemo sa jednim, kako bih rekao, snažnim i organizovanim snažnom organizacijom koja će da štiti ono što su elementarna prava i slobode u društvu. Jasno. A kakav efekat u slučaju raspisivanja tih izbora ovog proleća i u slučaju bojkota ili vašeg poziva na bojkot, kakav onda efekat može dati upravo taj... Pa za nas ti izbori ne postoje. Za nas ti izbori ne postoje i to, da vam kažem, kada raspišete izbore, to nije samo dan, izborni dan kada se održavaju izbori, znači to je čitav proces koji se dešava pre i za vreme izbora, dakle, za nas to ne postoji i mi nećemo to priznati. Teško da može Vučić da izađe sa nekakvom legitimnom podrškom posle takvih izbora. Teško da može bilo kakva odluka koja se donese nakon činjenice da niko ko se smatra opozicijom u Srbiji, uključujući sve ove građane koji su zajedno tu sa svima nama, ko ne izađe iz izbora, teško da može bilo kakvu promjenu da proizvede u društvu. Tako da ja mislim da izbora takvih neće biti. Kako onda doći do prelazne, odnosno ekspertske vlade koju pominjate? Pa tako što ćemo insistirati na onome što smatramo da je razumno, da je normalno i za šta će se založiti veliki broj svih učesnika u društvu. Dakle, tražit ćemo poštene izbore. Nije prvi put ni da se pominje kod nas ekspertska vlada. S druge strane, siguran sam da bi neko iz vladajuće koalicije rekao da u sadašnjem kabinetu, pa počev od premijerke, postoje nestranačke ličnosti, eksperti i tako dalje, i da zapravo opozicija ne nudi u tom smislu ništa novo. Dakle, prelazna vlada, odnosno vlada stručnjaka sa ograničenim mandatom bi trebalo da bude sastavljena od ljudi koji su od integriteta, jako profesionalnog utemeljenja, ljudi koji znaju svoj posao i koji su dokazani stručnjaci u svojim poslovima. I takve ljude imamo. Evo, mi smo baš skoro ove tri opštine, Paraćin, Čajetin i Šabac, koji su pokrenuli proceduru u Strasburu, u Savjetu Evrope. Mi smo predložili tim za pregovore sa ministrom Ružićem. Taj tim, ekspertski tim, predvodi Vesna Rakić-Vodinelić, doktor prava i profesor na fakultetu. Dakle, tim stručnjaka koji mogu da se bave izbornim pravilima. Mi verujemo da ljudi kao što su Vesna Rakić-Vodinelić i drugi profesori, sudije u penziji ili aktivne sudije, dokazani stručnjaci mogu da zauzmu svoja mesta u ministarstvima i da imamo dobre sudove, da imamo tužilaštvo, da imamo organizovano pravosuđe, da imamo pripremljeno društvo za neke nove poštene izbore. A da li je godinu dana, na koliko bi, kako ste rekli, bila oročena ta vlada, dovoljna da se... Sa stručnjacima je sasvim dovoljno. Kad govorimo o odgovoru opozicije na zahteve koje su stigli sa protesta, stiže i predlog nove stranke koja nije u Savezu za Srbiju. Predložili su formiranje Nacionalnog demokratskog saveta kao privremenog tela koje bi delovalo do uspostavljanja jasne demokratizacije društva i osnovnih preduslova za poštene i demokratske izbore, navodeći predstavnici stranke da je vreme za dogovor onih koji žele dobro Srbiji. Rekao bih da se poklapa ovako u načelu i u najavi sa onime što ste i vi rekli. Gde je onda i šta nedostaje tu da već sada postoji dogovor? Pa nedostaje samo to da se upoznamo svi sa dokumentima o kojima govorimo. Ja verujem da će su dani koji su pred nama doneti taj nekakav finalni dokument koji ćemo, verujem, usaglasiti. Kao što sam rekao na početku, poruka ljudi sa protesta je bila vrlo jasna i mi smo je razumeli. Tako da evo sad bavimo se time i očekujem da uskoro imamo dobar predlog. Jeste u ovom trenutku sami sebi dali neki rok do kada bi taj predlog mogao da bude i predstavljen ljudima? Pa stvari se dešavaju zaista jako brzo i mora da se negde... Ja nisam hteo da na bilo koji način određujem rok, ali očigledno da vreme i okolnosti to nalažu. Tako da treba dosta vredno i dobro raditi sad ovih sljedećih nekoliko dana na tome. Na kraju krajeva, kao što sam i rekao, negde obrisi već postoje. Vrlo smo blizu toga. Kako vam zvuči inicijativa Građanskog fronta, također kao odgovor na poruke sa protesta, da bi adekvatna politička ponuda nezadovoljnim ljudima otvorila relevantan izbor, uključila ih u donošenje odluka u budućnosti Srbije? Pozivamo na okupljanje oko ideja solidarnosti, socijalne pravde, sigurnosti za sve naše građane, a ne na nacionalizmu, identitetskoj politici i populizmu, umjesto nadigravanja sa Vučićem ko će biti veći nacionalista. Želimo istinsko i konkretno bavljanje našim životnim problemima sa kojima se svakodnevno suočavamo. Ima tu još u samom obrazloženju. Je li vam zvuči blisko onome? Naravno, pa to, da vam kažem, manje više to vam je sve tu sadržano, ali taj dokument mora da bude takav, da bude jednostavan, dovoljno okviran i opšti, da mogu svi da ga prihvate, da se svi u njemu nađu i naravno da ga svi potpišu. To je zapravo ideja, ali da se negde vratimo na ovu priču oko toga što zapravo znače pošteni izbori. Vidjeli ste kako izgledaju izbori u poslednjih nekoliko meseci kada smo imali priliku da se sa njima suočimo. Dakle, te institucije o kojima sam govorio, izborna komisija, pravosuđe i slično, dakle, mi moramo da zaustavimo ovo ludilo koje se zove kapilarni glasovi. Dakle, ta pojava mora da bude iskorenjena. Dakle, situacija u kojoj neki jadni ljudi koji rade u javnim sistemima ili preduzećima bivaju prinuđeni da glasaju na izborima za Srpsku naprednu stranku, onda da svoj listić fotografišu, podnesu kao dokaz zato što će u protivnom izgubiti posao, on ili članovi njihovih porodica, pa onda rođaci koji moraju to isto da rade. Pa onda veliki broj ljudi koji svakog časa čeka da dobije nekakvu dodatnu nadoknadu za to što svoj glas poverava Srpskoj naprednoj stranci. Dakle, s tim se mora prestati. Mora se prestati sa kupovinom glasova socijalno ugroženih ljudi. Mora se na kraju krajeva, vidjeli ste i Fiskalni savjet je dao ocenu da je zapravo zabrana zapošljavanja u javnom sektoru doživjela svoj politički fijasko. A ta zabrana zapošljavanja je služila samo zato da zapravo Srpska napredna stranka zaposli ljude u javni sistem, pošto zabrana postoji osim ako su u pitanju stranački aktivisti Srpske napredne stranke i botovi. Oni mogu da se zaposle u javni sistem, oni nisu nikakvi stručnjaci, ne treba da imaju bilo kakve kvalifikacije, ali evo imali ste primjer u Beogradu, 3.500 njih se zaposlilo pred izbore u Beogradu. Ali da se vratimo na ono što je do... Ali hoću da kažem, to su sve stvari koje su neophodne da se promene, da bi mogli da imamo fer i poštene izbore. E sad kad govorimo o jedinstvu, kompromisu, višim interesima. To su sve stvari koje možemo da čujemo od različitih političara iz opozicijonog spektra. Međutim, čini se da upravo sve te vrednosti, ako mogu da kažem, na koje pozivaju pojedinačno, ne uspevaju da usaglase kada sednu za isti sto. Imali smo primere, nije potrebno ni pretrano podsjećanje, također dogovora pred i prethodne parlamentarne izbore, pa i neke lokalne, čak i najave formiranja nekih širih predizbornih koalicija, saveza i kako god ih nazvali, pa se to nije dešavalo u posljednjem trenutku ili bi dogovor propadao. Zbog čega mislite da sada postoji taj kapacitet, govorim pojedinačno o predstavnicima opozicije? Naravno, evo, Savez za Srbiju je formiran pre samo 6 meseci. I unazad 6 meseci promenilo se puno stvari u političkom životu i na kraju krajeva imate sad proteste koji se svaki dan dešavaju u Beogradu i okrenuli su i po drugim gradovima. Dakle, to je jedna ozbiljna promjena. To se sve nije dešavalo ranije. Sada postoji jedna potreba ljudi da razumeju trenutak. Ali proteste ne organizuju... Ne organizuju, ali su tu i podržavaju ih i pomažu koliko je to moguće. Ali svi smo tu. Jel vam nedostaje to da budu pozvani predstavnici opozicije da govore na tim protestima? Pa ne nedostaje, zato što je ovo jedan, kako bih rekao, izraz ličnog nezadovoljstva svakog pojedinca koji je došao tamo na ulicu. Svako od njih pojedinačno poručuje Vučiću da ne valja. I svako pojedinačno ima ideju da menja društvo i da to što radi, radi na dobar način. Tamo je fantastična energija. Zaista je lepo biti u društvu svih tih ljudi, biti deo svega toga, jer najzad svi osjećaju da rade dobru stvar. I ta energija treba da bude na pravi način pretočena u nešto što će proizvesti promjenu. I mi mislimo da radimo sad na tome. Da citiramo još jednom gospodina Bodražića iz jutrošnjeg gostovanja, rekao je da je neophodno konačno pronaći meru šta je ono što želi organizator protesta i u kom trenutku da se uključe političari, kaže, neophodno je da protesti dobiju i tu vrstu zaokruženja ili kako god već nazvali naglaska, ajde da budem neutralni, podrškom i aktivnim uključivanjem političara. Kakvo je vaše mišljenje, odnosno šta je po vama upravo ta mera? Kao što sam rekao na početku, dakle, obrni, okreni, kada pogledate čitavu situaciju, ona nas sve vodi ka jednoj istoj stvari, a to je da ljudi mogu na pristojan način u budućnosti olovkom da menjaju vlast. Dakle, to je moguće ako sada uradimo par dobrih koraka. Prvi korak je da negde usaglasimo jedan zajednički dokument, da usaglašavajući taj dokument mi napravimo jedan dogovor za budućnost koji će podrazumevati da na sljedećim prvim izborima imamo jednu zajedničku listu svih, za sve ima mesta i da ta lista pobedi na izborima. Kada pobedi na izborima, ta lista treba da napravi vladu koja će biti vlada stručnjaka, koja u određenom roku od godinu dana treba da pripremi društvo za izbore na kojima će svako u okviru svojih političkih organizacija i svojih političkih ideja da kaže slobodno šta je njegova politika. A onda narod na slobodnim izborima, olovkom, da sastavi vladu koja će voditi Srbiju u budućnosti. Jasno. Da se osvrnemo samo i da iskoristimo vaše prisustvo i pomenuli ste i sami Strasbourg i proces koji ste tamo započeli zajedno sa predsjednicima opština Paraćin i Čajetina. Šta se u ovom trenutku od novembra, ali tako, kada ste bili u Savetu Evrope dešava? Od novembra meseca ono što nas čeka sljedeće, to je za 2 nedelje će ovdje biti održana sednica Komiteta za monitoring Saveta Evrope. To je telo koje zapravo ustanovljava monitoring nad izborima u državama gdje oni procenjuju da je to potrebno. Mi smo dostavili već u Strasburu dovoljno dokaza da se uvede post-monitoring misija u Srbiji. Evo sad prikupljamo i nove dokaze sa onim što nam je najsvežije iz Lučana i ovih opština okolnih, dokazi o maltretiranju, o zloupotrebama, pretnjama, gubitkom poslom, nezakonitim trošenjem novca, činjenicom da su potrošena 3 lokalna budžeta na izborima u Lučanima, da su to išlo iz republičkog budžeta protivno svim zakonima i 1000 drugih stvari koje su utvrđene kao povrede zakona. To ćemo sve priložiti, dokumentovati i to će biti nov dokazni materijal u postupku koji treba da osnaži i ojača odluku Saveta Evrope da ovdje ustanovi stalni nadzor. To je ono što je neophodno i mi verujemo da će se to desiti. Vidite, kada pričate sa ljudima iz inostranstva, oni često ne mogu uopšte da razumeju koja je dubina propasti u kojoj mi danas živimo. Ja često njima pokušam da predstavim ovo poslednje što se desilo. Na primjer, to je kupovina medija u Srbiji i slušajući sad ovaj izveštaj predsjednika iz Davosa prosto ne mogu da verujem, odnosno vidim iz njegovog glasa koliko mu je žao što nije vlasnik N1 televizije, pošto je vlasnik svih ostalih medija u Srbiji. Činjenica da on to čak i ne krije. Dakle, na pitanje kako je moguće da Telekom uzme kredit i da kupi Kopernikus, onda Kopernikus s tim parama da kupi prvu i O2 televiziju, i potroši 340 ili 350 miliona evra, a njegovo pitanje, pa šta je, trebao sam da dozvolim da to kupi Šolak i Kobajagi Vučić. Zamislite to. Mislim, to je kraj sveta. Onda kad to pričate sa ljudima iz uređenog sveta, oni prosto to ne mogu da veruju. I sve ovo što mi sad vidimo je jedna ozbiljna hipokrizija i propast društva i toliko sam ponosan na činjenicu da građani koji šetaju ulicama Beograda to prepoznaju i to vide i ne mogu sa tim da se pomire. Me drži čvrsto uverenju da smo na odličnom putu i da ćemo uspeti. Dakle, verujem da izbori u Srbiji mogu da budu pošteni, verujem da mediji treba da budu slobodni, verujem da pravosuđe treba da bude nezavisno i verujem da ćemo pobediti Vučića. Hvala vam, gospodine Zelenoviću, na vremenu koje ste izdvojili za gledalce N1 televizije. Bio je to Nebojša Zelenović, gradonačelnik Šapca. Vi ostanite u nastavku uz nas.